Ekipa u kanala vam iz Beča donosi još jednu pozitivnu priču. Ovog puta posjetili smo kuću muzike uoči dva veoma važna jubileja naredne godine. Pogledajte reportažu našeg Haruna Dinarevića. Interaktivni muzej Kuća muzike u Beču iduće godine obilježava 20 godina postojanja. 1842. godine u ovoj zgradi je osnovana Bečka filharmonija. Dugo vremena zgrada je služila različitim svrhama, sve dok nije ujedinjena s ciljem da se u njoj predstavi muzičko naslijeđe Beča. Iduće godine će muzej biti u znaku 250. godišnjice rođenja Ludviga van Beethovena. Beethoven nije bio samo Nijemac iz Bona ili Bečlija u Austriji. On je uvijek bio građanin ove planete. Njegova muzika je za svakoga. Nije mu dobro pripisati državljanstvo jer je njegova muzika vječna. Na ovom mjestu posjetioci mogu sami stvarati muziku. Penjući se u stepenice, bacanjem kocke, a kustosica Regina, koja nas je ugostila, okušala se u dirigovanju. Možete iskusiti kako ju čuti muziku sa slabijim sluhom i vidjeti kako nastaju talasi na određenim frekvencijama. Došli smo za vrijeme preuređivanja i pripreme novih postavki. Jedna od njih se bazira na virtuelnoj stvarnosti. Povodom toga mi preuređujemo neke dijelove za izložbu. Trenutno imamo mnogo posla jer želimo predstaviti muzej na visokom nivou, kao što smo to radili posljednjih 20 godina. Kontinuirano donosimo nove interaktivne postavke koje smo sami načinili i po kojima smo poznati. Radovi nisu smetali posjetiocima. Sviđa im se klavijature na stepencama. Upravo sam na njima svirao pjesmu Dome, slatki dome i zvučalo je dobro. Stvarno mi se svidjelo svirati ovdje i naučio sam toliko toga o raznim muzičarima. Mislim da je ovo vrlo upečatljivo mjesto i preporučujem svima da dođu. Muzej je posebno zanimljiv najmlađima koji kroz igru mogu saznati kako zapravo nastaje muzika.